Željko Komšić osigurao je i četvrti mandat na poziciji hrvatskog člana predsjedništva, a ovaj put zanimljivo je kako od svih kandidata u federaciji pobjedio u samo par općina i gradova. Na računica je ovaj put bila jasna, pa je Komšić skupljajući po više tisuća glasova u općinama gdje dominantno žive Bošnjaci, skupio dovoljan broj glasova za fotelju u predsjedništvu. Imao je dominantan broj glasova u općinama gdje su apsolutno Hrvati manjina. Tako primjerice u Goraždu ima više od 4000 glasova, a tamo živi 23 Hrvata. Imate dakle općine u kojima Hrvata gotovo nema, kao što je recimo Kalesija, tamo također osvaja nekoliko tisuća glasova. Dakle, njegov izborni legitimitet s pravom se može nazvati da je bošnjački član predsjedništva, ali ovog puta nije prvi, jer je ipak Denis Bečirović ima nego značajan broj više glasova od njega. Gospođa Borjana Krišto je pobijedila u 29 općina i gradova u Bosni i Hercegovini, od Neuma do Odžaka, Orašja i Domaljevca. Kao i svaki put do sada kada je bio izabran, u javnosti se pojave informacije o tome kako uživa određenu potporu i među Hrvatima. A sada je u tu priču uključen i Denis Bećirović, kao da su Hrvati glasovali za njega zbog osvete Izetbegoviću, što je izjavio i sam Komšić još u izbornoj noći. Ipak sve se lako može provjeriti, a metoda je uvijek ista. Samo usporedite nacionalnu strukturu stanovnika u pojedinim općinama i biračkim mjestima prema posljednjem popisu stanovništva s brojem glasova koje su u njima dobili pojedini kandidati za članove predsjedništva i sve će vam biti jasno. Ono što čega se uhvatili jeste zapravo činjenica Livna. Dakle, gospođa Krišto je tamo osvojila 6000 i nešto glasova, Komšić je osvojio, čini mi se, 400 ili 500, Bečirević 600 ili 700, Izetbegović je također imao nekoliko glasa. Kako sam ja poprilično uporan novinar, zašao sam u bazu dakle, svih tih biračkih mjesta koje su bila dakle, na području Livna i onda vidite tamo da postoje mjesne zajednice dakle, u kojima su Bošnjaci većina. Dakle, Bošnjaci predstavljaju od 10 do 15% pučanstva. Da shvatite da su to glasovali dominantno bošnjački birači, što je apsolutno legitimno jer su birali bošnjačke članove predsjedništva, Komšića, Izetbegovića i Bečirovića. Tako da, dakle, ta priča je takva jedan nonsens i glupost koja zapravo nastoji opravdati jednu novu pljačku. Kao dugogodišnji poznavatelj političke situacije u našoj zemlji, novinar Zoran Krešić je kazao kako su Komšićeve tvrdnje na razini nekoga tko po četvrti put pljačka tuđu kuću i zato ima koje kakva opravdanja na sudu. Podsjetio je zašto se izbor Komšića može usporediti s izborom Sejde Bajramovića na Kosovu u bivšoj državi, te zašto bi odgovor hrvatskih stranaka trebao biti znatno žešći. Hrvati prema Komšiću imaju takav stav gađenja kakvi su imali kosovski Albanci prema Sejdi Bajramoviću. Zapravo njihov pravi predstavnik je bio Riza Sapundžiju, a Sejdo Bajramović je bio izabran da uvede puč u bivšoj Jugoslaviji, da JNA praktično izađe na ulice i da pobije sve one koji su ne Srbi. Dakle, tako i Sejdo Bajramović, Željko Novovjekovni, Željko Komšić, dakle, ponavlja mantre gluposti i to nema nikakve veze sa realnošću. A neko kao dobar domaćin, dakle, nekome kome opljačkate četiri puta kuću, će najmanje opaliti za ušku, a kamoli nešto drugo učiniti.